Evo tu smo na Čveljuši, znači u ovom ugostiteljskom objektu koji postoji već 27 godinu, osim ovog našeg odjela gdje radi, gdje sad trenutno nalazimo, postoje još dva ugostiteljska objekta, dakle na Čveljuši pored Ljubuškog postoje 3 ugostiteljska objekta. Ovaj ovdje postoji već 21 godinu, znači 21. sezona je u tijeku. Iz godine u godinu možemo reći da smo zadovoljni sa posjetom, sa ljudima, odnosno sa brojem ljudi koji dolaze na posjetu. Osim lokalnog stanovništva, naravno dolaze ljudi iz susjedne Dalmacije, pa i iz evropskih zemalja. Zahvaljujući znači, blizini Dalmacije, blizini Međugorja, znamo da u Međugorju dolaze ljudi sa svih strana svijeta i onda osim Međugorja dakako da obiđu druge lokacije na ovom prostoru, među tim lokacijama su naše restorani na Čveljuši. Što se tiče samog našeg restorana, možemo reći kada su zadovoljni sa brojem posjetitelja, tu nudimo osnovne usluge, znači od roštilja, ribu, picu i dakle jednostavnu ponudu, dakle ne ide neke velike gastronomske ponude, znači da je osnovno i držim tu jednu kvalitetu koja je prepoznata i poznata znači u nekom našem širem jednom prostoru. Možemo se pohvaliti naravno domaćim tim proizvodima, dakle pomfrit, domaći pomfrit, domaća salata, domaća riba i to znači sve, dakle što se god može proizvesti, znači ovdje kod nas na selu, dakle mi to proizvodimo. Radna snaga je većinom domaća, znači široka obitelj, brojna obitelj, dakle svi smo uključeni u tu aktivnost, osim ove uže obitelji i ekipa iz sela, dečki i cure, dakle iz tog nekog našeg užeg prostora koji žele raditi, znači tu su, ne idu u neke druge objekte, ne idu na more, nego znači ostaje kod nas. Tako da evo, taj što se tiče radne snage, dakle opet domaća radna snaga, obitelj plus znači iz sela. Dakle evo, 20 godina, iz godine u godinu može se reći da se poveća broj posjetitelja. Dakle, kolika je fluktuacija dnevna, na bazi dnevna, općenito na Čveljuši? Općenito na Čveljuši. Teško je to sad reći, znači, po fluktuaciji dnevno, dakle, naravno sad, ajmo reći, ulazimo u špicu sezone, kraj 7. mjeseca i 8. mjesec, dakle, to je špica sezone gdje očekujemo još povećan broj posjetitelja, dakle, neki mi ovdje imamo 250 sljedećih mjesta, 3 lokala po 250, 750, da se izbjere znači po 2-3 puta dnevno, znači dođe po 2000 ljudi svakodnevno, znači da apsolutno dođe ovdje, pogotovo da je takav vikend i 8. mjesec, znači evo taj period, dakle kad je vrh, kad špica sezone.